Dragi moj brat, poštovana sestra, pišemo ti ovo pismo jer te smatramo dijelom nas, jer te volimo i srca su nam bolna i tužna što te ne vidimo kako robuješ svome stvoritelju. A u isto vrijeme okrenula si svoju mladost i svoj kratki svjetski život u igru i zabavu. Kao da sve ovo nikada neće proći i kao da melek smrti nikada neće doći. Upućujemo ti ove riječi sa nadom u Allahovu milost i dobrotu da će doprijeti do tebe i naći mjesta u tvome srcu i da će i tvoj život dobiti novi smisao i cilj i da ćeš i ti biti od onih koji će osjetiti ljubav i toplinu života u islamu. Sve ovo ti pišemo jer te stvarno volim, kao i sve muslimane čitavog svijeta, jer smo saznali za riječi uzvišenog nam gospodara koji kaže: zaista su vjernici braća. فلم ترى وهي ترسخ في سجود ويح نفسي فلم ترى وهي ترسخ في سجود وهي ترسخ في سجود. Često puta bespomoćno gledamo te, kako prolaziš pored džamije, ne osvrćući se na nju i kako riječ ezana u kojima te muezin 5 puta na dan poziva na namaz i na spas, ne ostavljaju traga na tvoje srce. Gledamo te moleći Allaha duboko u sebi, da te uputi na put sretni i da budeš i ti jedan od upućenih. A kako li je samo divan put upućen? A sada, budi jak, dragi naš brate, poštovana sestra, da primiš ove naše riječi bez imalo oholosti i da na krajnje ozbiljan način razmisliš o njima. Pa ako ih shvatiš kao istinu i okreneš se prostranstvu islama, dobro jest. A ako ih shvatiš kao nešto što je laž ili izmišljotina, onda znaj da na sudnjem danu će to dovoljan dokaz protiv tebe biti. Kao prvo, usmjeri sada na trenutak svoj pogled ka nebesima i upitaj se, ko li ih je stvorio i bez stubova postavio. Pogledaj zatim u sunce koje svakoga dana kao najtačniji sat izlazi i na taj način se svome gospodaru Allahu pokorava, a ne kao ti koji 10, 20 ili 30 godina na svoj namaz kasniš i još za njega ne mariš.
Pogledaj zemlju po kojoj gaziš. Kako li je u odnosu na sunce tako mala i sićušna, ali se i ona bez imalo oholosti i samoljublja svome gospodaru pokorava i njemu uzvišeno ibadet čini. A gdje li si sada ti, o čovječe, u odnosu na zemlju? A gdje je zemlja u odnosu na sunce? Gdje je sunce u odnosu na svemir? Jer su to sve Allahova stvorenja, kao što si i ti. Gdje li si i kolika li je tvoja veličina sada, o čovječe? ويح نفسي فلم ترى وهي ترسخ في سجود ويح نفسي فلم ترى وهي ترسخ في سجود وهي ترسخ في سجود. Da li si ikada razmišljao o blagodatima koji su vezani prvenstveno za tvoje tijelo, kao što su sluh, vid, moć govora i ostale blagodati koje, ako bismo ih brojali, ne bismo ih mogli nabrojati? Pa zašto onda, dragi naš brate, poštovana sestro, zašto je tvoj život još uvijek daleko od namaza, daleko od sećde uzvišenom Allahu, daleko od razmišljanja o danu povratka svome gospodaru, polaganju računa za svaki provedeni trenutak u svome kratkom životu? Nemoj da te zavarava to ako ti je Allah dao lijepo auto, mnogo para u mladosti, lijep izgled i ostale blagodati za koje nemamo vremena da ih nabrajamo, a koje su ti date da bi s njima bio iskušan. Da li ćeš se okrenuti daleko od pokornosti svome gospodaru ili ćeš ostati postojan i čvrst u svojoj plemenitoj vjeri islamu? Bojimo se za tebe da si ubijeđen da gore navedeno nikada neće proći i da dan obračuna pred Allahom velikim nikada neće doći. Znaj da sve te blagodati su samo uslovno rečeno tvoje, ali znaj da čak i tvoje tijelo kroz 50 ili 60 godina vraća se u zemlju, mračni kabur, pa ćeš čak i za njega polagati račun. Da li si ga umarao u pokornosti ili nepokornosti Allahu? I znaj, dragi naš brate, poštovana sestra, da postoji jedna istina u koju svi ljudi vjeruju, i muslimani, i kršćani, i židovi, i ateisti. Ali se većina od gore spomenutih prema njoj odnose kao da je najveća laž. Zaista je ta istina gorka smrt, koja će i bogatašu, i siromahu, i vladaru, i robu, i tebi, i meni, bez imalo sumnje doći. Zaista je smrt gorko napunjena čaša, iz koje će svi ljudi piti, a koja neće nikoga živog do sudnjeg dana mimo ići. Smrt je ta koja rastavlja čovjeka od njegovog voljenog, od njegove djece, prijatelja i imetka. I kada čovjek, nakon što je imao veliko društvo, ostaje sam, u toj mračnoj rupi koja se zove kabur, koju će te spustiti tako da čak ni odjeće nećeš imati, baš onako kao u trenutku kada te je majka rodila. Toga trenutka će ti samo tvoja dobra djela od koristi biti.
Mnogi će toga dana poželiti da nikada uopšte ni postojali nisu, jer će se uvjeriti u istinu o kojoj im je možda nekada neko kazivao i na nju ih upućivao. Ali tada je već kasno. Dunjaluk je već prošao. Povratka više nema. I tada će ti sve kao dan biti jasno. Znaj da su čovjek koji spava, odnosno sanja, i mrtvac u kaburi kao dva brata, jer se obojica nalazi u ležećem položaju i kao što čovjek u ružnom snu osjeća za strah da ga neko proganja, muči i bol mu nanosi, a mi koji ga posmatramo ne primjećujemo nikakve znakove patnje na njemu, tako i mrtvac koji se nalazi u kaburu, u ležećem položaju kao i čovjek koji spava i sanja, osjeća sve gore navedeno, ovisno opet da li je činio dobro ili zlo dok je boravio na zemlji. Nakon dugog boravka u kaburu doći će sudnji dan. Dan u kojem će čovjek djela ruku svojih vidjeti, a nevjernik uzviknuti: da sam Bog do zemlja ostao. مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون، نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون، نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون. مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون، نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون، نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون. To je dan u kojem ćemo ti i ja, kao i svi ostali ljudi, proživljeni biti, zbog polaganja računa svome Gospodaru. Toga dana ništa neće moći sakriti. Ruke će govoriti šta su radile, noge kud su hodile, oči šta su gledale, dok ćeš ti, ukoliko si bio od onih koji nisu vjerovali, niti molitvu obavljali, sve to bespomoćno posmatrati. Toga dana će svaki čovjek poželiti da se vrati na dunjaluk, kako bi bio od onih koji su namaz obavljali i Allaha se velikog bojali. Ali tada, vjeruj mi, tada će već biti kasno. Da li želiš biti od onih koji žele provesti svoj kratki svjetski život, ne znajući za Allaha? Da li želiš biti od onih koji će biti spušteni u mračni kabur bez dobrih dijela? A znaj da Allah ne prima ni jedno dobro djelo bez namaza, koji je potvrda i pečat svim dobrim djelima. Da li želiš biti od onih koji će doći na sudnji dan i stati pred svoga uzvišenoga Gospodara bez namaza? Ako si od takvih, onda znaj da si slab trgovac i da će te tvoja trgovina skupo koštati. Mi se ipak nadamo da ti nisi od njih, da nisi od onih koji nisu svoj razum iskoristili i uz pomoć njega shvatili, da ih je morao neko stvoriti, da nisu bez razloga stvoriti, da će se svome stvoritelju vratiti i pred njim račun polagati. Razmisli. I za kraj,
Rekao je naš uzvišeni stvoritelj Allah dželešanu. Zar su oni bez stvoritelja stvoreni ili su oni sami sebe stvorili? Zar su oni nebesa i zemlju stvorili? Ne, nego oni neće da vjeruju. Zar čovjek misli da će sam sebi prepušten biti, da neće odgovarati? Zar nije bio kap sjemena koja se ubaci, zatim ugrušak kome on onda razmjer odredi i skladan mu lik učini, i od njega onda dvije vrste, muškarca i ženu stvori? I zar taj nije kadar da mrtve oživi? Na dan kada bude nepodnošljivo i kada budu pozvani da licem na tle padnu, pa ne budu mogli, oborenih pogleda i sasvim poniženi bit će nevjernici, a bili su pozivani da licem na tle padaju dok su živi i zdravi bili. Zato ostavi mene i one koji ovaj govor poriču. Mi ćemo ih postepeno, odakle se i ne nadaju patnji, približavati i vremena im davati, jer je obmana moja zaista jaka.